Evo, dobar dan svima. Hvala što ste se odazvali na ovu press konferenciju. Tema ove presice danas jest kaznena prijava koju smo kao klub Mosta odlučili podići protiv zamjenice guvernera Hrvatske narodne banke Sandre Švaljek. To smo jučer iskomunicirali već na odboru za financije gdje je bila prisutna i gospođa Sandra Švaljek, gdje je bila prisutna državna revizija i gdje su bili prisutni članovi, odnosno zaposlenici Ministarstva financija, plus dakle članovi odbora za financije. Ono što je zapravo tema ove kaznene prijave jest da je Sandra Švaljek u upravnom procesu koji je bio zatražio županijsko državno odvjetništvo, a koje je trebala sprovesti HANFA, ona je zapravo dala lažni iskaz kao svjedok, jer nije prijavila, dakle kada je bila prije godinu dana ona cijela istraga koja je bila vezana na Hrvatsku narodnu banku i koja je provodila HANFA, nije prijavila da je uz kupnju dionica Zagrebačke banke koje je nadzirala kao članica savjeta Hrvatske narodne banke, nije prijavila obrnuti repo aranžman koji je zapravo provela sa borgovcima. O čemu se tu zapravo radi? Dakle, Ekonomski institut Zagreb u svom portfelju, dakle osim što recimo u imovini ima svoju zgradu i tako dalje, ima i financijsku imovinu. I dio te financijske imovine su vam dionice Zagrebačke banke. Ono što je Sandra Švaljek napravila jest uzela je te dionice iz financijske imovine Ekonomskog instituta Zagreb i dala ga je kao zalog, znači dala ga je kao zalog Borg grupi, dakle koja je poznata još iz afere Agrokor, koja je na temelju tog zaloga dala novce s kojim je ona kupovala dionice Zagrebačke banke. Dakle, ponavljam, imala je u svom financijskom portfelju već dionice Zagrebačke banke koje je institut imao, uzela je kao zalog, dakle, te dionice Zagrebačke banke, dala ga je borgovcima na 20-ak dana, uzela je te novce od Borg, dakle Interkapitala i ICAM DOO, dobit ćete sve te podatke. Na temelju tog novca je kupila dodatne dionice Zagrebačke banke i ostvarila je zapravo protupravnu imovinsku korist za subjekt Ekonomskog instituta Zagreb kao članica Savjeta Hrvatske narodne banke. Dakle, kaznena prijava je zapravo ide u dvostrukom ili u trostrukom smjeru. Prvi je da je kao članica Savjeta Hrvatske narodne banke ostvarila, odnosno osnovane su sumnje, protupravnu imovinsku korist za Ekonomski institut Zagreb. Drugo je da je zapravo davala lažni iskaz, odnosno nije u potpunosti kao svjedok, nije dala podatke da je davala imovinu Ekonomskog instituta Zagreb, dakle borgovcima koji su dali novce na temelju kojih je ona kupovala dionice, što je zapravo iznimna špekulacija, jer se moglo dogoditi na tržištu da cijene dionica Zagrebačke banke padnu, a ona je to imala te informacije kao članica Savjeta Hrvatske narodne banke, što je zapravo špekulacija čime je dovela u veliku ugrozbu imovinu Ekonomskog instituta Zagreb. Da to potvrđuje činjenice, potvrđuje i zapisnik sa upravnog vijeća iz 7. mjeseca tada 2007. godine, koje je dalo izričiti nalog da ona može samo kupiti dionice Zagrebačke banke. Nitko je nije dobio dvostruki repo aranžman zalaganja dionica kod borgovaca, na temelju kojih ona dobiva dodatne novce, na temelju kojih onda kupuje dionice. Kaznena prijava je napisana na hrvatskom i na engleskom jeziku, tako da ona će biti predana županijskom državnom odvjetništvu ovaj tjedan zajedno sa svim dokazima koje imamo i koje smo vrlo iscrpno naveli u kaznenoj prijavi, gdje smo korak po korak navodili zapravo šta je ona radila i gdje je zapravo osobno davala naloge, sad naglašavam, osobno je davala naloge takozvanim borgovcima za dvostruki repo aranžman. Mi ćemo to predati ovaj tjedan kao što smo rekli i s time ćemo još dodatno upoznati javnost i ostale javne institucije u Republici Hrvatskoj. Ono što još nije jasno u cijelom tom procesu, zbog čega HANFA kao takva nije reagirala, da li su znali to pa su prikrivali,
ili nisu znali, što je još gore, a izvršili su određene, dakle, već nadzore gdje ona nije dala u potpunosti iskaz i nije ga dala istinito. Dakle, tu je ispitivanje dodatno HANFA-ine uloge, zbog čega nisu ove stvari objavljivali, jer je na kraju dana to zadatak regulatorne agencije. Dakle, mi smo to dodatno istražili, napisali smo kaznenu prijavu jer smo to dužni kao građani Republike Hrvatske, a i na kraju dana oporbena stranka koja se opire bilo kakvim koruptivnim djelima i bilo kakvim zamučenim radnjama kao što su dvostruki repo aranžmani kojim se onda kupuju dionice Zagrebačke banke i ostvaruju dobit za ekonomski institut kao članica Savjeta Hrvatske narodne banke gdje imaš povlaštene informacije. Evo, otvoreni smo pitanjima. Gospođa Švaljek je automatski, to imate snimljeno, mislim da je jedna od vaših televizija, Hrvatska radio televizija da je bila, imate snimku, ona je išla u ad hominem napad, dakle ona nije ništa komentirala, ona je samo potvrdila da ona vidi da se radi to u periodu kada je ona bila i članica Hrvatske narodne banke i predsjednica, odnosno ravnateljica Ekonomskog instituta u Zagrebu. I išla je u ad hominem napad prema meni osobno, ne davajući nikakve racionalne protuargumente zbog čega je ona tako iskoristila poziciju. Bavila se špekulativnim kupovinama dionica na temelju zaloga koje je dao Interkapital Management i dakle više je napadala nego što je uopće dala ikakav racionalni argument zašto je to napravila. Je li ona po vašem mišljenju ostvarila nekakvu protupravno dobit za sebe u cijeloj? To nije vidljivo iz financijskih izvještaja. Ono što je samo vidljivo u izvještajima da je ostvarena dobit za drugi pravni subjekt, a to je Ekonomski institut Zagreb. Ona je neovlašteno radila repo aranžmane, davala zaloge financijske imovine Ekonomskog instituta Borg grupi na temelju kojeg je ona dobivala zalog kojim je kupovala dionice i ostvarivala dobit. To je vidljivo. A da li ona nešto osobno tu zaradila, to ostavljamo istražnim tijelima jer ne želimo biti neozbiljni i sad optuživati za nešto što nemamo dokaza. Ovo je sad sve taksativno, sukcesivno, dakle sve je utemeljeno na dokumentima koje smo revno skupljali mjesecima i čekali da se u potpunosti rasplete ova cijela priča. Hvala.